Ono što je nekako potiho, bez nekih najava, nastupilo od 1. siječnja ove godine, dijelom se pravdajući konverzijom u euro, a dijelom poskupljujući bez nekih posebnih opravdanja, je jedno iznimno drastično poskupljenje usluga Zagreb Parking. Pa ću spomenuti recimo da je, ne znam, parking u drugoj zoni, onaj koji plaćamo po satu, poskupio negdje sa 5 kuna na 5 kuna i 27, to je negdje 5,4%. Ali vam se, i to je možda ovako, kad gledamo u postocima, najmanje poskupljenje, ali su usluge u garažama poskupjeli i do 200%, neke čak i 3 puta. Recimo, usluge u garaži Gorica, mjesečna karta je bila 250 kuna, sada je preko 750. U garaži Tuškanac, ono što je bilo 500 kuna, sada je preko 1000 kuna i tako dalje. Znači, radi se o jednom nenajavljenom, ničim opravdanom i drastičnom udaru na džepove građana. E sad, to je Zagreb Parking. Ako pogledamo gradske knjižnice, šokantno je da su gradske knjižnice, recimo izdavanje iskaznice, članske iskaznice u knjižnici, poskupile za 13%. Sa 20 kuna, ne znam, na 22 kuna i 26. Oko 10% je poskupljala je onaj članarina i tako dalje. U vremenu kada godinama svi nastojimo potaknuti građane da što više čitaju, mi im ovim ničim opravdanim poskupljenjem jedne gradske ustanove, i to nije malo poskupljenje kada govorimo o 10 ili 13%, otežavamo to čitanje. Podsjetit ću da smo prije nekih 5 godina u gradu Zagrebu uveli besplatnu članarinu za sve mlađe od 15 godina, želeći time potaknuti čitanje. Provodili brojne kampanje i akcije i sada vi ničim opravdanim poskupljenjima jednostavno od 1. siječnja otežavate i taj segment života. Neću nabrajati sve jer bi to predugo trajalo. Postoje na desetke poskupljenja koje je grad Zagreb preko svojih ustanova, preko javnih komunalnih poduzeća podignuo od 1. siječnja ove godine, ali ću samo spomenuti onaj najveći iznos, a to je poskupljenje ugostiteljskih terasa, koji je 1. siječnja povećan za 8 puta, za 800%. E sad, ako vi ugostitelju povećate zakupninu za terasu 8 puta, što on može drugo nego za toliko povećati kavu, čaj, kapučino, sok i tako dalje. Znači, opet će se to preliti na džepove naših sugrađana. Znači, ovdje se suočavamo s jednom zaista, po meni, bešćutnom situacijom gdje gradska vlast nema osjećaj za trenutak u kojem živimo, gdje bezrazložno povećava cijene, jer recimo ključno opravdanje gradonačelnika Tomaševića zašto je povećao cijene Zagreb Parkinga, da će ta sredstva iskoristiti za izgradnju novih garaža. Znamo da trenutno grad Zagreb nema niti jedan gotov projekt za izgradnju podzemnih garaža. E sad, kad će izraditi projektnu dokumentaciju, kad će raspisati, dobiti dozvolu, raspisati javni natječaj i započeti radove? Za nekoliko godina. A on je već sad počeo prikupljati sredstva za tako nešto. Naravno, ne radi se tu o sredstvima iz kojih će se graditi nove garaže, nego se radi, niti će se iz tih sredstava graditi nove gradske knjižnice, nego se radi o jednom brutalnom poskupljenju, udaru na građane, a sredstva će se vjerojatno potrošiti za plaćanje preskupih, štetnih kredita koje podiže trenutačna uprava Zagrebačkog holdinga.